U nastavku o organskoj hrani koja je sve traženija i činjenica jeste da je teško doći do pravih organskih proizvoda. Također je činjenica da su organski proizvodi po nekoliko puta skuplji od voća i povrća koje stiže iz komercijalne proizvodnje. Nekoliko mladih Beograđana je otišlo sa asfalta u Valjevsku kamenicu i tamo su na nekoliko hektara počeli prirodnu proizvodnju voća i povrća. Organsko domaćinstvo organela nastalo je pre nekoliko godina kada je Pavle Đorđević sa drugarima odlučio da ode iz Beograda i u prirodi pronađe svoj posao. Počelo je sve tako što sam još tokom gimnazijskih dana tragao za nekim imanjem, poluintenzivno. Traganje za imanje se intenziviralo kad sam upisao fakultet i 2017. godine sam preko interneta našao imanje, došao, kupio i tako je počela priča. Jagoda bez trunke herbicida i pesticida, čak i bez bilo kakvog đubriva koje i nije organskog porekla. U Valjevskoj kamenici raste baš takva, potpuno prirodna. Najviše imamo jagoda, one su tu iza nas, skoro hektar. U pitanju je sorta Clary i ona nas je izuzetno istakla svih ovih godina, jer taj ukus i miris je stvarno nešto što pamte ljudi u suštini. Nismo izmislili toplu vodu, nego smo se vratili na one stare ukuse i mirise koji ljudi, hvala Bogu, pamte. A da bi se dobili mirisi i ukusi koje ljudi pamte, potrebno je dosta truda. U pitanju organska proizvodnja sertifikovana je, tako da smo pod kontrolom sertifikacione kuće. Zvanično smo, ni ono, ne prskam, nego stvarno je cijela procedura ispoštovana i otišli smo možda i korak dalje u odnosu na organsku. Imamo naš koncept interni ŠRR, šta rodi, rodi. To znači da ne tretiramo biljke ni sa čim, apsolutno, čak ni sredstvima koje su dozvoljena u organskoj proizvodnji. Takvi proizvodi su i do nekoliko puta skuplji, jer je tokom organske proizvodnje jako teško sačuvati plod, a prinosi su neuporedivo manji. To se sve ručno čupa, plevi i kosi. U konvencionalnoj proizvodnji biste vi to pomoću hemikalija vrlo lako regulisali. S druge strane, prinosi su drastično manji. Na imanju nadomak Valjeva, ušuškanom između brda, od proleća do jeseni raste sezonsko voće i povrće. Kažu da je ipak organska proizvodnja isplativa, te i da nemaju dovoljno proizvoda koliko bi mogli da prodaju. Đorđe Mijajlović, Televizija Nova. Iako danas porodica Kovačević proslavlja Đurđevdan, Kalina Kovačević je našla vremena i danas je naša gošća i to je jako lepo zato što je napokon ovog proleća njena predstava Orlando dočekala premijeru u Narodnom pozorištu, a hoćemo da najavimo još nešto. Hoćemo da najavimo da ćemo je uskoro gledati i na novoj, u dugo već očekivanoj seriji Vreme zla. Tako da, Kalina, dobro mi došla i hvala ti puno što si nam došla. Srećna slava najpre. Hvala puno i svim gledaocima koji slave slavu, želim srećnu slavu. Videli smo tweet jedan tvog oca koji kaže sljedeće godine sa tamburašima i sa 100 gostiju. Daće Bog. Da vam tako poželim. Može, obožavam tamburaše s obzirom da sam Sremnica, tako da nemam ništa protiv. A i tih 100 gostiju mislim da smo se svi uželeli, tih nekih lepih gužvi. Jeste, bila bi lepo. Pa nedostaje. Pa kako ne? Kako ne? Meni fale zagrlje i meni fali osmeh, poljubci, osmes i kafana. Fali mi da nema straha, nego da nema bojazni, nego da uživamo svaku trenutku u ovom životu koji nam je dat. Ono što je stvarno lepo jeste što sve češće i mi ovdje primetimo imamo šta da najavimo. Kad su i pozorišne predstave u pitanju i kad su serije u pitanju, pa da krenemo sa Orlandom. Bože. Kakva je tvoja uloga? Koga ti igraš? Ja sam od onih glumaca, to je glumice koje vole da dolaze jedino kad imaju neki razlog i onda se uvijek obradujem jer se zaželim gostovanja. I da, ovog puta je to u pitanju je premijera predstave Orlando po romanu Virginia Woolf, a dramatizaciji Tanje Šljivar. Ja tumačim princezu Sašu, rusku princezu, klizačicu. Ljudi koji su gledali film mogli su da vide. A kostimi su zaista fenomenalni i ja sam neprepoznatljiva, tako da je... Da, kostimi su jako originalni u stvari. Jeste, jako su originalni kostimi. I moj lik princeze Saše je jako bitan zato što Orlando živi preko 300 godina. I u jednom momentu kad upozna Sašu, doživi prvi brodolom i prvi lom i slamanje srca i krene onda da postane neki način i samo destruktivan prema sebi. I vremenom, kroz svoje sazrevanje, kroz sve što prolazi u životu, on postaje žena. To je vrlo zanimljivo da jedan muškarac postane žena u momentu kad doživi vrhunac svog sazrevanja i onda iz vizure jedne žene sagledava svet. Jako lepo. Da. Moram reći. Pa tako? Meni se sviđa to. Vrlo mi se to sviđa. Ali postoji još nešto neobično za ovu, Bože, htjela sam kažem seriju, za ovu predstavu, a to je koliko je dugo ona pripremana. Pa jeste. Meni je žao zbog toga. Mi smo počeli u septembru da pripremamo. U stvari, u junu smo se okupili, krenuli sa čitaćim probama. Onda je bila naravno letnja pauza, kao što je pozorište to mora da ima. U septembru smo počeli, međutim, korona je uradila svoje i mi smo iznova probali. Nije problem što se taj period odužio, nego je problem bio što mi nismo znali da ćemo uopšte izaći, kad ćemo izaći, šta će se desiti, šta će biti sa našim dragim ljudima i tako dalje. Opet ne smete da budete neodgovorni, morate da pratite i slušate ljude koji znaju bolje od vas u tom trenutku da ne biste ugrozili život ljudi. Hvala dragom Bogu, mi smo izašli u aprilu kad su se sve stvari stabilizovale jeste i toliko smo bili željni i publika je bila željna pozorišta, što je najvažnije. Je li tvoj utisak da pozorišta kao da u ovoj koroni su doživala neku renesansu, da su se ljudi toliko pokazali koliko vole i koliko im je nedostajalo pozorište tokom tih perioda kada nisu mogli da idu? Mnogo mi je drago što si spomenula ovu rečenicu, zato što ja volim da kažem da posle kuge uvek dođe renesansa i ja joj se jako radujem. Tako da hajde da ovo bude početak ove neke renesanse za koju ja navijam i volela bih da traje i jako mi je drago. U jednom momentu smo svi brinuli da li će pozorište opstati jer zaista su bila teška vremena, ne samo za pozorište, nego da će ova civilizacija ostati na nogama. Međutim, dokazali smo i ovaj put da je pozorište neuništivo i da naprotiv kao Feniks se digne iz pepela i bude samo još jači i bolji. Dobro, ti imaš jedan lep jubilej. Ti si punoletna u stvari u Narodnom pozorištu, tako? 18 godina. Ali nije mala stvar. Pa nije mala stvar. Sad kad ti to meni tako kažeš, ja sam se malo i zatekla si me, nisam baš očekivala da je to toliko godina, ali da, lepo je biti punoletan. Pa izračunali smo i tako ispada, ali dobro, u stvari to te stavlja sada već onako u domen zrelih glumica. Pa dobro, hvala ti, da. Meni to prija, ja mnogo volim Narodno pozorište. Prvo pozorište u kojem sam ja zaigrala je bilo Narodno pozorište u smislu ozbiljnih dramskih uloga. To je baš bila gospođa Vide Ognjenović je režirala Tri sestre. I tako, eto, nastavila sam da sarađujem sa pozorištem narodnim i eto i danas sam tu. Vidiš, Narodno pozorište, ti nam sada kažeš u domenu ozbiljnih uloga. Mi smo našli jednu tvoju izjavu kad si rekla ovaj posao sam izabrala zato što volim da budem umetnik, da zapitam gledalca, da ga navedem na razmišljanje, a ne da bih bila popularna. Tako je. Jesi svesna da je ovo čudna izjava za današnje vreme? Apsolutno i ostajem pri njoj. Ostajem pri njoj i još jedna jako bitna stvar, to je da moramo biti društveno odgovorni, da moramo uticati na društvo kroz svoj posao, ti kroz svoj posao, ja kroz svoj, da ovo društvo učinimo boljim. Da ako primetimo da stagnira, ako primetimo da srlja negde, da ide u neki ponor ili u nekom smeru koji nije dobar, da delujemo na njih, da ih otreznimo, da ih nateramo, da ih zapitamo. Ne na silu, nego upravo kroz tu lepotu komunikacija sa publikom koju imaš i ti, koju imam i ja na jedan drugi način opet. Zašto je to privilegija? Jeste i treba je koristiti na dobro. Hoćemo da pomenemo i vreme zla. Može. Zato što stvarno je reč o ogromnom književnom delu i verujem da su svi nestrpljivi da vide kako će izgledati ekranizacija tog čuvenog romana Dobrice Ćosića. Jesen ovde na Novoj. Ti si Danica. Tako je, pokušavam da nađem. Kako je išlo snimanje? Kako je tekao rad na snimanju? Pa naročito što sam se ja vratila nakon 2 godine pauze zbog porodiljskog i htjela sam, ja sam od onih glumica što vole da vreme provedu početak sa svojim bebicom, da je formiram jer nekako ne mogu da budem odvojena 17 sati od bebe dok je tako mala. Žao mi je da propustim bilo koji sekund uz nju. Jako sam se radovala snimanju. Divne kolege, Goran Šušljik, Goran Bogdan, Nada Šargin, Nataša Ninković, sada izostaje, mislim, zaista dosta kolega, ali ono što je meni najdraže jeste upravo što je taj roman u pitanju, što je jedna ozbiljna serija, epoha sa svetskim izgledom i jako mi je drago što ja tumačim jedan lik gde nisam imala do sad priliku da se nađem, a to je jedna seljanka iz 1939. godine gde celo imanje pada na njena pleća, deca, stari svekar, jer je čovek odlazi u zarobljeništvu i tako dalje. I bilo mi je zanimljivo da razmišljam o položaju žene u ono doba, gde se od nje očekuje da sve muške poslove prihvati na sebe, a da uz to radi i sve ženske poslove koje su se podrazumevali. Sačekat ćemo jesen kada vreme zla kreće. A sad si me navela da te pitam kako izgleda to kada imaš jednu onako malo stariju devojčicu i malog zvrka od 20-ak meseci, što sve mame znaju da je negde najzabavniji i ovo je vrlo blag izraz ovaj period u odgajanju. Da, to je naročito zabavno. Jeste. Da, vrlo je zanimljivo s obzirom na njihovu razliku, onda su interesovanja drugačija. Međutim, ta sestrinska ljubav je božanstvena i Miona se prema Aniki ponaša kao da joj je tetka, a ne sestra. I mnogo mi je drago što Miona nije jedinica i pravo da ti kažem, jako sam srećna što imam dve divne devojčice koje ću svojim primjerom jednog dana uticati da postanu i uspešne mlade žene. Sigurna sam da pratiš svog oca na Twitteru. Apsolutno. Nemam Twitter, ali križom. Ali pogotovo te momente kada kaže bile su mi moje unuke, srca moje i duša moja i otišle su kući, hvala Bogu. Da, ona zove... Ja sam ponekad previše iskrena i otvorena, ali to je moja prednost, a ne mana. On kaže, evo stigli su uvalići. To ga nekako, mislim, naravno, kroz šalu. Pa dobro, i vrlo je jasno da je kroz šalu. Da. Voli, naravno, kad dođu, naravno da još više voli kad odu, zato što su jako naporne u fizičkom smislu. Valja ih izdržati. Pa valja ih izdržati, a i ješne su, boga mi. Tako da, ali imam divne fotografije. Ja inače decu ne objavljam na društvenim mrežama, ali imam divne fotografije gde, na primjer, Anika sedi u krilu kod mog dede, sad kad je pisao ovaj posljednji roman Gospodar greha. I sedimo Anika u krilu, Miona je pored njega i pas leži pored njih. Eto, to mi je nekako draga fotografija koja će mi ostati zauvek i uramljena je i toliko mi je drago što su one učestvovale na neki način u stvaranju njegovog novog romana. Svaka njemu čast, da ti kažem ja. On je deda koji čuva unuke, verovali ili ne, pošto deki obično vole da izbegnu i prepuste to bakama, on je od onih što baš to lepo radi i hoće da ih čuva. Mnogo ti hvala što si bilo među nama i baš mi je drago što ima lepih povoda ovako da nam dođeš i u tom kontekstu nadam se da se vidimo onda uskoro. Apsolutno. Hvala najlepše. Sutra sa vama naš Danilo Mašović, najnovije vesti naravno na nova.rs. Ja vam želim sve najbolje. Prijetno.